da se mi ne bavimo tebom, da mi ne dolazimo ovde pred tvoje prostorije i da mi možemo mirno živjeti dalje u svojoj domovini, a ti živi u svojoj domovini i svom glavnom gradu, Beogradu. Hvala Isuse Marija, dragi Hrvati i Hrvatice, državljani Republike Hrvatske. Nije normalno što se u Hrvatskoj događa. Terorizam koji se u Hrvatskoj događa, posebno od Milorada Pupovca, nema većeg terorističkog čina od onoga kad je došao u sabor sa žutom vrpcom oko ruke. Otiđite u Njemačku, u Francusku i pričajte o hrvatskoj demokraciji. Oni kažu, ba šta vi nama pričate o hrvatskoj demokraciji? Srbi moraju žute vrpce nositi oko ruke u hrvatskom saboru. Zamislite si to, pobijte vi to, a naša diplomacija ništa ne čini na vanjskoj politici. Dakle, mi imamo jugo diplomate još uvijek u velikoj većini koji nas predstavljaju. Dakle, probudimo se hrvatski narode. Nemojmo dozvoliti da nam drugi kuje plan. Što se tiče monetarnog sustava, mi smo platili 1918. visoku cijenu, 1945. ponovo visoku cijenu i sad nam opet žele još jedan put nametnuti da platimo tu visoku cijenu. Žele nas jednostavno uništiti. Svima onima kome Hrvatska nije domovina, sretan im put i nek odu iz Hrvatske. Svima onima kojima je Hrvatska njihova domovina, nek ostanu živi sa mnom. Ne mogu prihvatiti nikako da jedan stranac ima veće pravo od mene. Ne treba imati manje pravo, ali ne smije imati ni veće pravo. Hrvatska država je hrvatskog naroda. Svi oni koji su se digli 1991. protiv hrvatske države, nemojmo zaboraviti, 90% Srba je se diglo protiv hrvatske države. Nosili su oružje, neki silom, neki milom, ali u većini su nosili oružje. Ubijali, pljačkali. Kad su pozvani od srpske vlade da napuste hrvatsku državu, jer su vidjeli da će Hrvati osloboditi svoje područje. Hrvati nisu kukavice. Hrvati su jedan plemeniti, junački, pravedan narod. Nikad nisu tuđe htjeli, branili su svoje. Od 9. stoljeća Papa Agaton je rekao i dao nam državu. Mi smo mu obećali i prisegli da nećemo napadati, nego se samo braniti. I danas se samo branimo. A neprijatelj laže zajedno sa pojedincima iz Svetosavske crkve. Svetosavlje vodi beogradsku politiku. Dakle, srpsku politiku vode četnici, svetosavci. Što se tiče Crvene zvijezde i njezini navijača, sjetimo se kad je Crvena zvijezda trebala igrati sa Ajaksom. Kad je Ajaks odbio igrati sa Crvenom zvijezdom, jer Crvenu zvijezdu vode četnici koji vrše agresiju na Republiku Hrvatsku i odbili su igrati. Onda su ti delije srpske išle preko Njemačke za Hrvatsku i činili razne zločine i nedjela. Dakle, dragi prijatelji, u Hrvatskoj može svaki navijat za koga hoće, ali ne može podržavati četnički ustanak u Hrvatskoj. Ne može to podržavati ni jedan normalni hrvatski građanin. Dakle, zamislite, za mene je to državni terorizam kad jedan
saborski zastupnik u vladi dolazi sa žutom vrpcom u Hrvatski sabor i naziva Hrvatsku državu nacističkom državom. Toliko od mene, hvala, Bog živi. Imate pitanje?